Gospodarski list. Novu emisiju Dodir prirode i vrhunske priloge pratite uz Gospodarski list. Dragi gledatelji, dobrodošli u još jedan Dodir prirode. Za mnoge je jesen najljepše godišnje doba, kad nisko sunce grije jače nego u proljeće, kad sve blista u rijetkom, čistom zraku, a boje u prirodi prelijevaju se u mnoštvu nijansi. I u ovoj jesenjoj nedjelji pripremili smo vam zanimljive priloge s brojnim korisnim savjetima. U Gospodarskom listu koji vam donosi ovu emisiju možete redovito pratiti sve mogućnosti dobivanja potpora i investicijskih sredstava u poljoprivredi. IPARD program kojim su sufinancirani brojni projekti u domaćoj poljoprivrednoj proizvodnji pri svome je kraju, a raspoloživa sredstva su većim dijelom ugovorena. Iz IPARD programa iznos na raspolaganju, ovisno o godini, kretao se između 25,5 i 27,7 milijuna eura, dok će se u novom programu ruralnog razvoja Hrvatskoj dodijeliti 10 puta veći iznos, koji će se ovisno o godini kretati od 278 do 313 milijuna eura. Obišli smo farmu tovne junadi koje su isplaćena sredstva iz IPARD programa, a tim ulaganjem farma je u potpunosti usklađena sa EU standardima iz područja zaštite okoliša. Farma godišnje tovi negdje oko 1000 komada junadi i nešto još ima u sustavu krava tele. Znači, hranu većinu proizvodimo sami, znači sa naših vlastitih površina isključivo za svoje potrebe. Firma BIK je intenzivno krenula u razmišljanje IPARD programa i izgradnje odlagališta za stajski gnoj i separatora 2010. godine. Te godine smo podnijeli zahtjev i dobili odobrenje od IPARD programa. Realizacija je krenula 2010. već i 2011. je bila realizirana kompletna investicija. S time da je 2012. godine bio povrat, znači kontrola i povrat sredstava. Mi smo dobili povrat sredstava za građevinski dio odlagališta za stajnjak, znači za kompletnu mehanizaciju što se tiče izžibravanja, znači od skrepera do pumpi i separatora, i mehanizaciju, znači od cisterne, prikolice za izvoz stajnjaka i utovarivača. Znači sve što je bilo u sklopu tog programa izžubrivanja. Investicija je bila ukupno 4 milijuna i 900 je bila ukupna investicija, od toga je bilo 55% povrata sredstava. Iako se Dragutin pripremio s novom mehanizacijom za izvoz u Europsku uniju, problemi s nadziranjem leukoze u Hrvatskoj se odražavaju i na njegov plasman. Mi ovaj čas ne možemo izvoziti u Europsku uniju zbog leukoze, a jedino možemo izvoziti u treće zemlje. Kada ćemo mi biti oslobođeni i dobiti dozvolu za izvoz, to se ne zna. Što je najdramatičnije, farme koje nemaju domaće stoke bi trebali dobiti puno prije dozvole koje imaju domaću proizvodnju. Kako izgleda sistem izgnojavanja prema Europskoj nitratnoj direktivi? Sistem je vrlo jednostavan. Traktor gura gnojevku ili gnoj ili krut ili tekući gura u kanale i kanali sa skreperima. Skreperi vuku u glavnu sabirnu jamu. U toj glavnoj sabirnoj jami mikser prvo miješa i onda pumpa to prepumpava u druge jame. U tima sa drugim jamama opet prepumpava, jedan dio ide na separator koji se separira, znači da ostane suvi, a drugi dio ide u tekući dio i onda se taj tekući dio vozi na polje sa cisternom, a kruti dio se vozi sa prikolicom za razbacivanje stajnjaka. Mi smo morali poštivati da imamo za 6 mjeseci dovoljno prostora i u septičkim jamama i za kruti dio. Po nitratnoj direktivi morali smo imati toliko i toliko kubika prostornih da se može to skladištiti. Znači za 430 grla uvjetnih morate imati dovoljno kapaciteta za skladištenje gnojevke i gnoja, no i morate imati dovoljno zemlje da bi to mogli izvesti na zemlju. U prikupljanju dokumentacije i prijavi projekta Dragutinu je pomagala konzultantska tvrtka. S njom bi se opet prijavio na sljedeći natječaj. Bilo je sve izmjereno unaprijed,
točno se znalo koliko imamo uvjetnih grla i koliko moramo imati kapacitet i đubrišta i septičkih jama. U vremenu kada hrvatsko stočarstvo prolazi kroz velika previranja, Hrvatskoj ćemo poželjeti još poduzetnika poput Dragutina, a njemu bar još par europskih projekata. Rasadničarstvo zahtjeva puno fizičkog rada, pa je svaka tehnološka inovacija dobrodošla. Pogledajte kako se vlastoručno može napraviti stroj koji uvelike olakšava najteži posao u rasadničarstvu. Vađenje voćnih sadnica. Rasadničarstvo zahtjeva puno fizičkog rada, pa je svako tehnološko unapređenje dobrodošlo. Zbog visoke cijene Zvonko nije mogao kupiti željeni stroj kakav je vidio u inozemstvu, pa je odlučio kombajn napraviti sam. Zove se kombajn uklještavajući zato što ovo remenje koje nosi sadnice uklješti i nosi ih. Pa ja sam to sam napravio uz pomoć mog brata i još neke firme gdje su mi baš pomogli po pitanju hidrolika i nekih drugih stvari, ali ideja je moja i trajala je godinu dana od početka ideje do pravljanja stroja. A pogonni traktor preko hidrolike, polakšica je ogromna, zamjenjuje jako puno ljudi. Kombajn zahvaća jedan red. Korijenje sadnica odreže u zemlji, treskalica otrese sa žila zemlju, a zatim sadnice prihvaćaju hvatači, podižu ih, te uz pomoć remena odnose prema platformi. Radnik ih tamo prihvaća i odlaže na zato predviđen prostor. Uz platformu je moguće zakvačiti i prikolicu, u koju može stati veća količina sadnica. Ovi iz Počekića gdje sam ja pitao u Danskoj, neki su mi stroj nudili za 84.000 eura, to mi je bilo jako puno novaca, ovaj stroj bi se mogao napraviti za 150.000 kuna. I ako bude neko trebao, to se može kod mene riješiti. Planovi su dugoročni, ja imam sina koji će vjerovatno ovo nastaviti, a radimo sve na duge staze. Ne zanima nas da radimo danas do sutra. Pa nastavimo tako i sa svojima kupcima da imamo kontakt korektan, da im to maksimalno korektno odradimo, misleći da nam je to najbolja reklama ili da će nam se kupci vratiti. I dok ostali rasadničari u Hrvatskoj muku muče sa zemljom punom vlage te upošljavanjem dodatne radne snage, Zvonko vađenje voćaka i podloga za cijepljenje obavlja novim vlastoručno napravljenim kombajnom za uklještavanje. U staklenicima obitelji Tomurad proizvode se mnoge vrste cvijeća, a jedan cvijet u ovo hladnije doba godine pokazuje svu raskoš svojih boja. Mačuhice su dvogodišnje biljke, one se koriste u jesen, dolaze iza ljetnica. Njihova glavna zadaća je da cvatu u proljeće. Mi uzimamo presadnice kao biljke, nisu prezahtjevne za uzgoj. Mora se paziti da nisu suhe, no to su jako osjetljive mačuhice. One su osjetljive i na veliku vlagu, ali i na to ako nema dovoljno vlage, onda su isto u problemima. Počinju venuti, onda ljudi kažu kak mi vene, a nije suha, a ona vene zato što je premokra i što ju je napala gljiva. Kako pravilno posaditi i njegovati mačuhicu znaju studenti na Visokom gospodarskom učilištu u Križevcima. U sklopu predmeta ljekovito aromatično i ukrasno bilje učimo studente o uzgoju ljekovitog aromatičnog i ukrasnog bilja. Jesen je idealno vrijeme za sadnju mačuhica, pa smo mi tako odabrali više vrsta. Mačuhica Viola vitrokijana dobila je naziv po švedskom botaničaru Vitrohu. Nastala je križanjem 4 europske vrste kao što su Viola tricolor, Viola lutea, Viola cornuta i Viola altajka. Danas na tržištu postoji veliki broj hibrida mačuhica kao što su krupnocvjetne, sitnocvjetne, viseće mačuhice koje izuzetno bujno cvatu, pa tako imaju višestruku namjenu. Mogu se koristiti za uljepšavanje gredica, uz puteve, a i kao viseće balkonske vrste. Mačuhice se sade na dubinu 10 cm. Mi smo odabrali dvije boje. Znači krupnocvjetne žute i krupnocvjetne ljubičaste sa kombinacijom sitnocvjetnih žutih i bijelih.
Sadnju mačuhica najbolje obaviti na razmak 15 do 20 cm u listopadu mjesecu, najkasnije do studenog, jer je to najpovoljnije vrijeme. Evo sad ćemo tu iskopati rupu, otprilike dubine 10 cm. Stavit ćemo mačuhicu, tisnut ćemo zemljom. Ovo je pogodno tlo, znači fino obrađeno tlo koje ne treba gnojiti. Ono što je prednost kod ove vrste cvijeća, to je što one cvatu tokom cijele jeseni i odmah rano u proljeće. Inače, lijepo je vidjeti mačuhice na gredicama zajedno sa lukovičastim cvijećem. Ovdje kod nas je slučaj sa ružama, isto tako i sa jaglacima u proljeće. Obično se mačuhice sade uz rubove gredica jer su one niskog rasta. Narastu najviše do visine 20 cm. Mačuhice nisu osjetljive na bolesti i štetnike, tako da je vrlo pogodna cvjetna vrsta za gredice. Renata zna kakvo tlo vole mačuhice. Mačuhica je zeljasta biljka i nije zahtjevna prema tlu. Naravno, za uzgoj su pogodna vrtna humusna tla, ali ona dobro uspijeva i na manje plodnim tlima, pa tako izuzev pjeskovitih tla u koje moramo dodati pri uzgoju malo komposta i pomalčirati da bi zadržali vlagu u tlu, uglavnom ju možemo uzgajati na više mjesta. Zbog malih zahtjeva za uzgoj i izuzetne otpornosti na mraz, mačuhica je idealna cvatnica u cvijećem siromašnom dobu godine. Hren, riban ili rezan, bogat je vitaminom C, naravno ima prepoznatljiv ljuti miris i okus. No, nitko nije ljut kad uspije uzgojiti hren i uvrstiti ga na svoj jelovnik. Ludbreg je u proizvodnji povrća poznat po uzgoju hrena, pa donosimo zanimljivu priču iz tog kraja u kojem raste najkvalitetniji hren. Ludbreški kraj je poznat po proizvodnji hrena još prije nekih 35 godina i u tom periodu radio sam prvenstveno na selekciji tog hrena, na selekciji koja se sastojala od lisne mase morfološkog dijela do kemijskog sastava, do odabira sadnog materijala i dobili smo jedan karakterističan sadni materijal, bijeli glatki ga mi zovemo, ludbreški hren, i na bazi svih tih elemenata koje su potrebne za registraciju kod Ministarstva poljoprivrede je taj hren registriran kao čuvana sorta ludbreški hren. On je karakterističan, prvenstveno zbog oblika listova, nije zupčasti, nego su više ovalnog dijela, i zbog svojih sastava. Naš hren, taj ludbreški hren, ta čuvana sorta, ima u sebi visok postotak sinergina i gošićunog ulja i zbog toga ljudi koji znaju o hrenu, njegova svojstva osim prehrambeno i zdravstvena, ljekovita, sigurno će se odlučiti za nas kao ludbreški hren, kao da ga uzima, odnosno konzumiraju. Karakteristično za hren su sekundarni metaboliti koji samoj biljci služe kao obrana od mikroorganizama, a također i od životinja. Međutim, kada mi konzumiramo hren, dolazi do aktivacije tih sekundarnih metabolita koji jednostavno se pretvaraju u spojeve koji povoljno djeluju u obrani našeg ljudskog organizma od infekcija, pa čak i od zloćudnih bolesti. Hren uspijeva u kontinentalnom dijelu Hrvatske vrlo dobro, obzirom da zahtijeva umjerenu temperaturu za svoj rast i razvoj između 17 i 20 stupnjeva. Zahtijeva sunčane lokacije, također dobru opskrbljenost tla vodom, nisu dobre visoke vode, dakle stajaće vode koje mogu umanjiti kvalitetu korijena. Tlo treba biti neutralne reakcije i dobro opskrbljeno hranivima. Hren je vrlo radno zahtjevna kultura, od tuda i njegova visoka cijena. Dakle, tijekom lipnja
mora se svaki podanak podignuti iz površine i opet očistiti od eventualno pojavljenih postranih izboja. Hren se vadi kada temperature budu niske, dakle kada lišće potpuno požuti. To je u Hrvatskoj kraj listopada, početak studenog i očekivati se mogu prinosi između 8 i 10 tona. Agroaltera bavi se jednogodišnjom proizvodnjom korijena hrena čuvene sorte Ludbreški hren i mi imamo sada zasađeno preko 10 hektara vlastitih površina i svake godine širimo se na način da ugovaramo kooperaciju i garantiramo otkup, cijenu i plasman normalno je zajamčen, tako da nema nikakvih problema što se tiče same odluke da ljudi uđu u tu proizvodnju. Mi smo članovi klastera Eovita, znači to je jedna udruga koja pomaže nama, malim proizvođačima, da uspijemo i plasiramo naše proizvode i na svjetsko tržište i na naše hrvatsko tržište. I tu smo nosioci proizvodnje povrća, prvenstveno sa hrenom i tako da evo uz pomoć njih, uz pomoć klastera, uspjeli smo i sačuvati hren kao čuvanu sortu Ludbreški hren. Interes za ljekovito bilje i njegove pripravke svakim danom je sve veći. Brojne biljke, kadulja, majčina dušica, metvica, ružmarin, lavanda, kamilica, osim ljekovitih svojstava posjeduju i ugodan miris i šarenilo boja, pa se često uzgajaju u vrtovima. No, uzgoj ljekovitog bilja može biti i vrlo isplativ. Ljekovito bilje koristi se od davnina, a u početku su ga ljudi tražili i ubirali u prirodi. No danas se sve više uzgaja kao glavna dohodovna kultura. Proizvodnju aromatičnog i ljekovitog bilja treba se odlučiti zbog više razloga, brojni su razlozi za to. Neki od njih su što je isplativija proizvodnja, znači sa jedne površine ljekovitog i aromatičnog bilja se postižu puno veći zarade, puno veće nego tradicionalnih usjeva. Zatim tu se može proizvoditi na manjim i na većim površinama, zato što upravo zbog te zarade, odnosno većeg povrata. Isto tako, sva proizvodnja ljekovitog i aromatičnog bilja se može plasirati u manjim tržnim nišama, što je dobro također i na lokalnom tržištu, što je dobro za manje proizvođače. Naše su bake sušile ljekovito bilje na prozračnim tavanima. A kako se danas suši bilje? Postoji takozvano umjetno, odnosno sušenje u kontroliranim uvjetima, u sušarama, u kojima onda vi zapravo, odnosno osobe koje vode proces sušenja, kontroliraju apsolutno sve uvjete, temperaturu zraka, kontroliraju brzinu strujanja tog zraka i naravno sve ovisno o sirovini koju suše. Za osobne potrebe mogu se koristiti razne vrste dehidratora, dok poljoprivrednici najčešće koriste komorne sušare s ladicama. Na OPG Blažeković imamo sušaru za vlastite potrebe, a i radim uslugu sušenja ljudima s kojima radim. Sve što prođe kroz sušaru, što osušim, za to imam siguran plasman, a do sad sam sušio negdje oko 30 vrsta, što korijena, što biljke, ploda, cvijeta. Na poljoprivrednim površinama tvrtke Dam i na površinama njihovih 20 kooperanata upravo je sezona sijanja kamilice. Mi smo obiteljska tvrtka, osnovani smo 1998. godine kad smo se počeli intenzivno baviti ljekovitim biljem. Najveća kultura i najznačajnija nam je kamilica. Krenuli smo s nekih 20 hektara u početku da bi danas proizvodili na vlastitim površinama 300 hektara ljekovitog bilja kamilice. Kamilicu se isplati uzgajati i na malim i na velikim površinama, ali preporučljivo je na površinama većim od 10 hektara, zato što je tada tek isplativo za proizvođače dovoljna da pokriju sve svoje troškove, da ostvare konkretan prihod. Na primjer, sa 1 hektara kamilice ostvaruje se nekih prinos od 500 kg cvijeta. Ako to pogledamo, prodajna cijena je 10 kuna po kilogramu. S druge strane, troškovi proizvodnje od nekih 4000 kuna po hektaru, vidimo da ostaje proizvođaču zarada od nekih 1000 kuna po hektaru. Pri tome ne treba zanemariti ni državnu potporu, koja prema novom zakonu o državnoj potpori u poljoprivredi može iznositi do 2055 kuna po hektaru.
Proizvodnja cvijeta kamilice posebno je interesantna za gospodarstva koja već posjeduju ili planiraju sušare, čime se ulaganje u sušare dvostruko iskorištava. Za sušenje ljekovitog bilja koristimo šaržne sušnice ili protočne sušnice koje koriste kao energent za svoj rad, koriste plin ili u novije vrijeme zbog skupog energenta plina koristimo drvenu sječku ili pelete. Ovisno o vrsti ljekovitog bilja i plodova koje nam dolaze na sušenje, zbog samoj tehnologije sušenja koristi se različiti slojevi za sušenje. U protočnim sušnicama zagrijani zrak prolazi kroz pod i upija vlagu iz plodova i bilja. Kod sušenja ljekovitog bilja veliku pažnju moramo posvetiti temperaturi sušenja. Znači, temperatura zagrijanosti materijala ne smije biti veća od 40 stupnjeva kako ne bi uništili ljekovita svojstva bilja koje sušimo. Kako bi olakšali sušenje, kod šipka prvo pristupamo drobljenju gdje lomimo opno šipka kako bi sam plod mogao lakše ispustiti svoju vlagu i kako bi time lakše obavljali tehnološki postupak sušenja. Trenutno u firmi sušimo šipak, znači on se isto suši na temperaturi koja ne smije biti veća od 40 stupnjeva, samo vrijeme sušenja je od 20 do 24 sata. Ljekovito aromatično bilje se može prodavati u više oblika, bilo kao biljni čajevi, kako različiti preparati, zatim svaka dorada, sušenje ili destilacija eteričnih ulja podiže zaradu. Čak do 64% ili u nekim slučajevima čak i do 7 puta više. Stoga sušeno ljekovito bilje predstavlja vrlo perspektivan izvozni proizvod. Šećer dolazi na kraju. Posljednji prilog u emisiji govori o prirodnom sladilu. Mnogi ljudi žele izbjeći hranu i namirnice s umjetnim dodacima poput konzervansa, umjetnih aroma i boja, raznih zaslađivača. Umjesto umjetnih zaslađivača i rafiniranih šećera, hrana se može zasladiti na prirodan način pripravcima koji se mogu naći i na našem tržištu. Za južnoameričke domorodce guarani, ona je sveta biljka koju koriste više od 1500 godina. Pogađate, to je stevija. Stevija je jedna biljka iz porodice Asteraceae, znači spada u istu porodicu koji salata. Ovako na prvi pogled se to ne bi reklo, međutim biljka koja je u zadnje vrijeme dosta prisutna u medijima i digla je dosta bure, međutim jedna biljka za koju možemo reći da je jako korisna u svim vidovima. Između ostalog njezino glavno djelovanje, odnosno razmišlja se i smatra se da je ona izuzetni zaslađivač prirodni, što i jest. Međutim, osim što je zaslađivač, ima i drugih svojih glavnih karakteristika, kao što je recimo dobra za smanjenje šećera u krvi, za spuštanje visokog tlaka itd. Može se koristiti kao dodatak u gumama za žvakanje, kao dodatak juhama, može se koristiti kao dodatak u stočnoj hrani, što zvuči smiješno, međutim fenomenalni su rezultati dobiveni. I sad kada počnemo nabrajati stevija, ispalo bi da većinu stvari možete sa stevijom dobro napraviti. Stevija je biljka koja se koristi širom svijeta. Stevija se tesno koristi kao zaslađivač Fante u Francuskoj od 2009. godine. Ne znam da li znate, u Japanu su umjetni zaslađivači zabranjeni u zadnjih 20 godina. Stevija je tamo u širokoj primjeni. Coca-Cola se navodno, to ne znam točno, koristi stevijom jer stevija je jedini zaslađivač koji zapravo ima 0 kalorija. Pred jedno mjesec ili 2 dana izašla je u Argentini prva zelena Coca-Cola. Za koje potrošače je stevija namijenjena? Mi bi htjeli privući jer imamo točno ograničen dio tržišta prema kojem smo orijentirani. To su prvo dijabetičari, primarno dijabetičari, a iza toga to su ljudi koji zapravo razmišljaju o kvaliteti života, odnosno ljudi koji razmišljaju o tome koliko je štetno koristiti šećer u svom primarnom obliku, ovom konzumnom. Zašto je stevija slatka? Te što su bijela i zelena stevija? Ono zbog čega je stevija slatka, to su razlog ti glikozidi koji se nalaze u listu stevije. Međutim, najvažniji glikozidi koji su u steviji, to je steviozid i rebaudiozid A. To su stručna imena, međutim oni su jako slatki, do 400 puta slađi od šećera.
u trgovini službeno za sad može biti samo steviol glikozidi. Što znači mi to zovemo službeno bijela stevija za razliku od ove zelene stevije. Naime, zašto? Zato kad vi napravite od zelene stevije, izbacite sve van što valja, što svaka biljka ima klorofil nadalje, dobit ćete bijeli kristal. I taj se bijeli kristal onda upotrebljava umjesto šećera. Zašto su Miljkovići krenuli u posao sa stevijom? Nismo poljoprivrednici, ali nam je bilo žao gledati kako ta zemlja stoji neobrađena u svom divljem obliku. I u jednom trenutku moj suprug je predložio da bi mogli nešto posaditi. Sasvim slučajno u novinskom članku je vidio gdje se spominjala stevija, korisnosti stevije kao takve. Članovi gospodarstva stjecali su znanje o tehnologiji uzgoja u hodu. Možda je najveća škola koju smo prošli ta da se zapravo kroz greške najbolje i uči. Kad smo obrađivali zemlju, niko nam nije objasnio da postoji nekoliko faza obrade te zemlje. Da vi prvo trebate dubinski preorat, pa onda ju treba pretanjura da dobite srednju obradu i na kraju fino površinski. Mi smo vam izostavili ovaj srednji dio, tako da je ona dobro izgledala odozgora, ali kad se krenulo saditi, vidjelo se da to baš i nije tako dobro. Činjenica je da kad se trebalo krenuti sa berbom, nama se činilo da stevija baš dobro izgleda, mi smo otišli na more. I nije nas bilo 3 tjedna. Kad smo se vratili s mora, stevija je otprilike izgledala ovako, a ona ovako treba izgledati kad vi želite doći do sjemena, što naš cilj sigurno nije bio. Eto, to su neke od tipičnih naših grešaka koje smo napravili, bilo je njih puno. Međutim, nama, obitelji, desila se jedna velika stvar. Sav taj posao nas je zbližio. Osim tehnologije, najveće probleme proizvođačima zadaje plasman. Plasman proizvoda je u našoj zemlji stvarno otežan s obzirom da smo mi svojom zakonskom regulativom koju smo uskladili sa zakonskom regulativom Europske unije doveli se u poziciju da je stevija proglašena novom hranom. Kad je neki proizvod proglašen novom hranom, onda trebaju proći velika, dugotrajna ispitivanja i analize za koje, bojim se, u ovom trenutku u Hrvatskoj niti ima vremena, niti ima volje. I zbog toga proizvodi do kojih mi dolazimo danas i koje mi proizvodimo ne možemo staviti na police, sve osim jednog. Ako smo mi kao zemlja imali steviju od 1920. na listi biljaka jednako kao mrkvu i koristili tu istu steviju, ne vidim razloga, jer do sada nije poznat ni jedan znanstveni rad, niti jedno iskustvo nije zabilježeno koje bi reklo po čemu je to stevija nekorisna ili štetna za ljudsko zdravlje, nisam sigurna da ne bi mogli dići svoj glas i reći ljudi, pa ajmo koristiti steviju kada je dokazano dobra za ljude. Dragi gledatelji, došli smo do kraja još jedne emisije Dodir prirode. I u narednim emisijama predstavit ćemo korisnike IPARD programa, a sve aktualne informacije o europskim fondovima i druge korisne savjete o poljoprivredi možete čitati na stranicama Gospodarskog lista. Gledajte Dodir prirode i iduću nedjelju. O jesenske duge noći čuj. U sljedećoj emisiji možete saznati što je potrebno za opremanje mini sirane, kako pravilno saditi ruže, te isplati li se uzgajati kestene. Pratili ste emisiju Dodir prirode, prepunu korisnih poljoprivrednih savjeta uz Gospodarski list.